Dobrodošli u emisiju Tole Lege uz Mi čitaj. Danas ćemo, poštovani slušatelji, u ovoj emisiji predstaviti spomen knjigu Svetom Jeronimu posvećeno, koja je prigodom 1600. obljetnice smrti Svetoga Jeronima izišla u izdanju Veritasa glasnika Svetoga Antuna Padovanskog. Danas knjigu u emisiji Tole Lege uz Mi čitaj predstavlja fra Vladimir Vidović, glavni urednik Veritasa. Knjiga zanimljivoga naslova, Svetom Jeronimu posvećeno, je knjiga koja je izašla u nakladništvu upravo Veritasa glasnika Svetog Antuna Padovanskoga iz Splitsko-dalmatinske županije. Kako je došlo do te suradnje, to ću reći malo kasnije. A ovo je prigodna knjiga, dakle spomen knjiga u povodu 1600. obljetnice velikoga Jeronimovskoga jubileja. Naime, ove godine navršava se 1600. godina kako je umro Sveti Jeronim, koji je, evo, podsjetnik bio ovoga crkveni i naučitelj. Umro je u Betlehemu 420. godine i zaista je obilježio to rano razdoblje kršćanske povijesti. Uistinu jedna osebujna ličnost, rekli bismo, zaista jedan temperament, jedan čvrsti karakter. Dobar dio svoga života je proveo u Rimu, u središtu svih tih crkvenih zbivanja tadašnjega vremena, blizak papama, i evo, donekle i zbog svoga karaktera preselio se u Betlehem, izabrao pustinjački način života i upravo u tome razdoblju zadužio je čitavo čovječanstvo, jer je preveo Sveto pismo na latinski jezik, takozvana Vulgata, i danas je temelj svih prijevoda Svetoga pisma. I upravo ta velika obljetnica smrti, 1600. obljetnica smrti, bila je povod nama ponajprije u Veritasu da obilježimo, komemoriramo, prisjetimo se na život i djelo ovoga velikoga i osebujnoga sveca, koji je ostavio nesumnjivo velike i duboke tragove, posebno u crkvi na zapadu. Jeronim zajedno s Ambrozijem, Leonom i Augustinom predstavlja četvero list velikih zapadnih otaca. Makar su se njegov život i djelovanje odvijali u razdoblju koje je više stoljeća prethodilo dolasku Hrvata u današnje krajeve, ipak ga Hrvati posebno slave i časte i čak se pomalo otimaju za mjesto njegova rođenja. Do dana današnjega povjesničari se i istraživači toga razdoblja nisu usuglasili gdje bi bio taj Jeronimov rodni Stridon. On je sam zapisao da se nalazi na granici između Dalmacije i Panonije, tadašnjih rimskih pokrajina. A Hrvati vole Svetoga Jeronima, časte ga, tako da postoje različite struje, mogli bismo reći, različita tumačenja gdje se nalazi taj Stridon, povijesno nije utvrđeno, ali činjenica jest da je kult Svetoga Jeronima prisutan u hrvatskom narodu, o čemu evo svjedoči i jedna poveznica upravo sa Franjevcima, da u Hrvatskoj čak tri franjevačke provincije različitih franjevačkih obitelji zazivaju i imaju Svetoga Jeronima kao svoga glavnoga zaštitnika i naslovnika. To su Franjevci konventualci, Franjevci observanti sa sjedištem u Zadru i Franjevci trećoreci glagoljaši. Onda smijemo zaključiti kako svi mi imamo razloga i itekako slaviti ovu veliku obljetnicu. Zagrebački nakladnik Veritas, glasnik Svetoga Antuna Padovanskog, dao je svoj doprinos ovom uistinu velikom jubileju tiskanjem prigodne spomen knjige Svetom Jeronimu posvećeno, a koji je bio neposredni povod, govori fra Vladimir Vidović. Neposredni povod za izdavanje i za ovaj izdavački poduhvat jest jedno zanimljivo otkriće u knjižnici samostana Svetoga Frane u Šibeniku. Naime, podsjećam slušatelje, evo, govorim upravo o fundusu knjižnice, dakle o knjižnoj građi koja se već stoljećima čuva u šibenskom samostanu. Više puta različiti su, evo, stručnjaci radili popise tih knjiga. Zadnji taj popis je učinjen i pogotovo popis inkunabula, a to su sve knjige koje su tiskane do 1500. godine, dakle uključivo najstarije, najvrijednije, dakle, knjige, a ta knjižnica ima 160 upravo takvih katalogiziranih inkunabula. I po tome ovaj šibenski samostan Svetoga Frane spada u sam vrh domaćih knjižnica. Možemo
reći evo s pravom da je u rujnu prošle godine započeo zapravo obilježavanje toga velikoga Jeronimovskoga jubileja, jer prilikom sređivanja toga, te knjižne građe, toga fundusa, te knjižnice, stručnjaci za starine, za stare knjige, gospodin Juraj i gospođa Fila Lokmer, otkrili su i došli su do jednog zanimljivog otkrića u jednoj inkunabuli, iz 1497. godine, pronašli su ilustrirani, vidjeli su ilustrirani životopis svetoga Jeronima. Dakle, to je, evo, prema mišljenju dakle ovih stručnjaka, raritet. Raritet u svjetskim razmjerima, dakle unikat, jer su obično knjige bile znale biti ukrašene sa određenim inicijalima, ali baš da je u koloru, baš da je napravljen strip, mogli bismo suvremenim rječnikom reći, e, to je već raritet u svjetskim razmjerima. I upravo su oni taj, dakle, to otkriće su evo zabilježili, posebno su ukazali nama fratrima upravo na vrijednost te inkunabule koja govori o životu svetoga Jeronima, a još su usput budi rečeno pronašli uz tu još 4 inkunabule koje govore sadržajem upravo o životu svetoga Jeronima. I to je bio nama glavni nekakav motiv ili dodatni jedan poticaj ovaj veliki Jeronimovski jubilej obilježiti na način što ćemo tiskati kompletno upravo taj strip životopis iz srednjega vijeka i ponuditi ga širem čitateljstvu. Crteži su dakle bogato ilustrirani, oni su zapravo i po sebi imaju jednu vrijednost onu, i umjetničku, imaju jednu svoju težinu. Vrlo su jednostavni, koji govore zapravo o životu svetoga Jeronima. Anonimni je minijaturist, uložio zaista jako puno truda, vremena, ali mogli bismo reći i novca u izradi toga dijela, jer je to sve rukom crtano, rukom bojano, dakle jedan nevjerojatan, famozan prikaz života svetoga Jeronima. Veritas je napravio izbor iz te inkunabule, strip tehniku su stavili u ovu spomen knjigu i to čini prvi dio ove knjige. Drugi dio ove knjige čini životopis iz pera pokojnog fra Ivona Čuka pod naslovom Veliki Dalmatinac. Ivon Čuk je poznat čitateljima ponajprije recimo po možda evo nekako i ponajboljim životopisom, romaniziranom životopisu svetoga Franje Asiškoga, vječni zaljubljenik koji pogotovo mlađi naraštaj već godinama, desetljećima strpljivo čuvaju, čitaju i rado o njemu govore. Također izašao u našoj izdavačkoj kući Veritas u glasniku Svetog Antuna. Upravo taj Ivon Čuk je napisao jedan esej, životopis, također romanizirani o životu svetog Jeronima i to smo uvrstili upravo u ovu knjigu. Kako bismo dobili kompletno značenje ove inkunabule, općenito za hrvatsku kulturnu povijest, za našu baštinu, da smo zapravo mi kao narod ucijepljeni u taj jedan zapadni svijet, jer svi oni koji posjeduju te inkunabule, koji su posjedovali u srednjem vijeku, znači da su ti samostani bili nositelji kulturnog napretka, umjetničkog, onoga prosvjetiteljskog, obrazovnog razdoblja svoga kraja. Tako da taj šibenski samostan je u tome prednjačio i gospodin Juraj Lokmer je napisao jedan esej upravo o toj šibenskoj knjižnici i svrstao je ovu inkunabulu, čiji izvadak se nalazi upravo u ovoj knjizi, u jedan povijesni kontekst. To evo čini treći dio ove knjige. I kako bismo onda imali jedan kompletni život ili kompletnu sliku svetoga Jeronima, barem zakoračiti u taj evo njegov svijet, fra Ljudevit Maračić, koji je i uredio u knjigu, je napravio jednu vrlo zanimljivost, napravio je jedan izbor iz poslanica, kako se to nazivalo, ali zapravo radi se o pismima koje su razmjenjivali dva velika crkvena oca, naučitelja, sveti Augustin i sveti Jeronim. Naime, poznato ili nije poznato da su sveti Jeronim i sveti Augustin imali različita mišljenja o pojedinim načini, o načinu prevođenja svetoga pisma. Sveti Jeronim, koji je bio puno temperamentniji, on je bio i stariji od svetoga Augustina, vrlo oštro, britko piše pisma svetome Augustinu, ovaj njemu strpljivo s ljubavlju odgovara i tu možemo iščitati svu kompleksnost odnosa, jedno istinsko duboko poštovanje koje gaje jedan prema drugome i prijateljstvo koje imaju, nisu
se nikada sreli osobno u životu, ali upoznajemo njihov dubok, istinski, pravi, prijateljski odnos upravo preko tih pisama, premda se u tim pismima ne slažu oko tema o prevođenju Svetoga pisma. Ali evo, to je također jedna zanimljivost, da možemo iščitati evo, jednu kompleksnost ljudskih odnosa, a dvojice svetaca danas koje također častimo. Taj prijevod ili taj izbor iz tih poslanica dugujemo fra Marijanu Mandacu, zadarskom Franjevcu i vjerojatno jednom od naših glavnih živućih patrističkih stručnjaka koji je na hrvatski jezik preveo mnoštvo poznatih dijela upravo iz tog patrističkog razdoblja. Tako da je ovaj dio izbor poslanica evo, upravo izbor koji je on učinio i mi smo to uvrstili naravno uz njegovu dozvolu u ovu knjigu. Tako da evo četiri glavna dijela koja sam ovdje nabrojao i kratko predstavio i opisao čine ovu spomen knjigu bogatu, zanimljivu i nadasve korisnu širem čitateljstvu jer evo i u Hrvatskoj na različite načine obilježava se upravo ova godina Svetog Jeronima. Još ću reći evo da je jedan veliki projekt od nacionalne važnosti, ja ću reći za čitav hrvatski narod. Naime, dobili smo čast postaviti kip Svetoga Jeronima koji je izrađen u Kaštar Kambelovcu, izradio ga je akademski kipar gospodin Veno Jerković i taj kip će biti postavljen u Svetoj zemlji, u Jeruzalemu, u crkvi Usnuća Marijina, upravo kao spomen hrvatskog naroda u čast ovoga velikana. Cijeli taj velebni projekt, zaista velebni projekt za naš kompletan hrvatski narod, organizirao je, došao na ideju i realizirao fra Tomislav Glavnik, vikar Hrvatske provincije Svetog Jeronima Franjevaca Konventualaca i gvardijan samostana Svetog Duha ovdje u Zagrebu, zajedno sa svojim suradnicima. Od one početne ideje do evo realizacije, kip je svečano blagoslovljen u Splitu upravo u blagdanu Svetoga Jeronima ove godine 30. rujna. Blagoslovio ga je nadbiskup splitski monsignor dr. Marin Barišić uz prisustvo brojnih biskupa. Splitsko-dalmatinska županija je uzela upravo Svetog Jeronima za zaštitnika, poduprela ovaj projekt kao i hrvatska vlada, tako da su zaista se uključile i one državne institucije, civilne vlasti ili i naše crkvene vlasti, vlasti u ovaj projekt kako bi podržale postavljanje kipa Svetog Jeronima, tako da ova spomen knjiga zapravo objedinjuje i mogu reći u zaključku kao da Hrvati otkrivaju vrijednost ili važnost Svetoga Jeronima, pa se organiziraju i različiti simpoziji njemu u čast, osnovan je u Splitu institut za istraživanje Svetoga Jeronima i njegovih dijela. Tako da jedan evo skromni doprinos cjelokupnoj ovoj priči o Svetom Jeronimu dao je Veritas tiskanjem upravo ove knjige Svetom Jeronimu posvećeno u povodu 1600. obljetnice Jeronimove smrti. Knjiga je formata 21x24 cm, tisak je na luksuznom papiru i sa svojih 100-tinjak stranica predstavlja kako po sadržaju, tako i po izgledu, uistinu reprezentativni doprinos velikom jubileju Svetoga Jeronima. Poštovani slušatelji, ako želite imati ovu knjigu, možete nas kontaktirati na mobitel 063 455 655, poslati svoje podatke, ime, prezime, adresu ili na mail radio-mir@medjugorje.hr. Danas jednu knjigu koju smo predstavili u emisiji Svetom Jeronimu posvećeno prigodom 1600. obljetnice smrti Svetoga Jeronima darujemo jednom slušatelju. Emisiju je tonski realizirao Davor Dragičević, uredila i vodila Vedrana Vidović. Srdečno vas pozdravljamo, do slušanja za tjedan dana u ovoj emisiji.